U neskladu s time jako mali broj mandata, ali ono što je bitno, da su na toj listi uz Jugoslavensku muslimansku organizaciju i Samostalna demokratska srpska stranka, odnosno Seljačko-demokratska koalicija, koja okuplja skoro sve Srbe koji su živjeli na prostoru današnje Hrvatske, tada podijeljene u nekoliko banovina i dio Srba iz Bosne i Hercegovine. To je zajedništvo. To je zajedništvo koje proizlazi iz svijesti života u istoj domovini. 38. godine ponavlja se manje više isto. Opet su Srbi i Hrvati, njihovi politički predstavnici, iza kojih se narod svrstava nekim nepogrešivim instinktom, praktički u 100%-nom iznosu, zajedno i dobivaju još više glasova. To su sve tjedni i godine pred Drugi svjetski rat. 41. godine dolazi okupacija, dolaze neki kriminalci na kamionima iz Italije i vlast se nudi, vlast u Hrvatskoj, nezavisnoj državi Hrvatskoj, koja je proširena izvan svojih etničkih granica, nudi se Vlatku Mačeku koji to odbija. Odbija. Po cijenu smrti, po cijenu života. I završava u Jasenovcu. To je bio prvi potez koji je ta nova, nazovi vlast, smatrala koristim napraviti, da tamo zaključa Židove, koji su praktički u potpunosti likvidirani u Hrvatskoj, odnosno u najvećem broju, Srbe i jedan značajan dio Hrvata. To su sve ogromne propuštene šanse koje je Hrvatska i odnos Hrvata i Srba u Hrvatskoj imao, koje je propustio i kojih se treba podsjetiti. U današnjem svijetu, u kojem danas nemam vremena, a i da imam ne bih govorio o svim nepravdama i grozotama koje se događaju. Od Ukrajine, od Palestine, od Gaze, od Iraka prije toga, gdje uvijek netko tko je silan, tko je jak, tko je dominantan, želi biti još jači. U duši i u karakteru našeg naroda, osim da ima stav, živi i mirotvorstvo. Mi jesmo članica Saveza, nismo se rodili da bismo tamo došli, nego je to naš izbor i vjerujem da je dobar izbor. Mi jesmo članica NATO-a, ali mi nismo puki poslušnik i mi nismo papagaj koji će ponavljati nekoliko naučenih fraza koje je napisao netko drugi. Mi imamo svoj stav, svoju povijest, svoju svijest o sebi, o tome što smo, tko smo, gdje smo bili, s kim smo živjeli i s kim trebamo živjeti i dalje. Svoji na svome, svjesni na ovaj dan, da ovaj mali broj hrabrih ljudi koji su bili ljudi posebno kova, koje danas ne bismo mogli staviti ni u jednu rubriku, bili bi nam neobični, gledali bismo njih kao holograme, zaslužuju naše poštovanje i kao Hrvati, i kao komunisti, i kao, i kao komesari, i kao nakon toga disidenti i borci za hrvatske pravice. Bilo ih je više. Običan papir A4 formata nije dovoljno velik da ih sve obuzme, sažme, ima ih više. Dragi prijatelji, još jednom hvala što ste se na ovaj prekrasni dan okupili ovdje. Kažem prekrasni jer je važan, ali je težak. Već 2 sata provedena ovdje su preduvjet za neku vrstu spomenice, a na putu prema ovamo veći dio državne ceste nije pokriven signalom. Pa tako ni ovdje. Ovdje se mogao odizvati ustanak. Živjeli!